voditelj odjela za intelektualno vlasništvo instrumentarije DD, koji će nas u svijet intelektualnog vlasništva i dati kratak pregled osnova tog vlasništva, zašto je važno za industriju poput toga. Pozdravljam sve prisutne. I obzirom da je ovo zadnje predavanje danas, nam da se više ne možete sjediti i konsultacija je strpljenja pri kraju, pa ću nastojati biti dosta kratka. Ja ću vam u svom dijelu predstaviti nešto više o segmentu poslovanja vezanom uz intelektualno vlasništvo i samo kratko o osnovama intelektualnog vlasništva. Što je zapravo intelektualno vlasništvo? Svaka realizacija neke ideje koja će završiti nekim izumom, nije nužno i intelektualno vlasništvo. Da bi izum postao intelektualno vlasništvo, mora ga se staviti u pravne okvire i zaštititi određenom pravnom regulativom, bilo da je to na nacionalnom nivou preko našeg Državnog zavoda za intelektualno vlasništvo Republike Hrvatske, bilo da je to Europska patentna prijava podnešena Europskom patentnom uredu, bilo da je to Svjetska organizacija za intelektualno vlasništvo. Koja je svrha intelektualnog vlasništva? Naravno, osnovna svrha je zaštititi vlastiti proizvod, znači spriječiti druge da se koriste našim izumom, zaštititi sebe od kršenja tuđih prava, da ne završimo u nekakvim sudskim sporovima, a naravno konačno i ostvariti nekakav financijski efekt za primarno za pacijente, a samim tim i za kompaniju, ako prepoznaju dobar proizvod. Osnovni oblici intelektualne zaštite mogu se podijeliti na dvije grupe. Prva grupa obuhvaća autorsko pravo i srodna prava. Znači, svi smo se susreli sa autorskim pravima kao što je knjižno djelo, glazbeno djelo, scensko djelo, ali instrumentariju više zanima ovaj drugi dio, druga grupa koja spada u industrijsko vlasništvo, a oblici koji su dio industrijskog vlasništva su žigovi, industrijski dizajn, patenti, oznake zemljopisnog podrijetla i oznake izvornosti i topografija poluvodičnih proizvoda. Naravno da je za instrumentariju su najbitnija ova tri oblika, o kojima ću kasnije još nešto malo reći. Čime se mi zapravo bavimo u odjelu intelektualnog vlasništva? Osnova svega su zapravo patenti. Mi moramo vidjeti što se štiti, što je vani kao neko stanje tehnike, i što radi konkurencija da bi znali na neki način postaviti svoja strateška usmjerenja u tim okvirima. Pa tako svakodnevno pretražujemo patentne baze, baze industrijskog dizajna po različitim kriterijima ovisno što tražimo, da li su to inventori, da li su to kompanije, da li je to proizvod, da li je to klasifikacija proizvoda. Rezultat koji dobijemo je određeni broj veći ili manji zapisa, odnosno o kojem proizvodu se radi, znači određeni broj patenata i industrijskog dizajna koje mi sad tek moramo analizirati. Ovisno o rezultatima i analizi tih patenata, mi ćemo definirati naše strateško usmjerenje, te tako se opredjeljujemo, definiramo slobodni prostor za pokretanje razvoja novih proizvoda u odnosu na proizvod od interesa i u ovisnosti o tome što je konkurencija radi. Znači, drugo, interesantna nam je patentni status patenata koji će završiti neko dogledno vrijeme, da bi eventualno, ako nas interesira takav proizvod kojim uskoro izlazi zaštita i ako je takav proizvod interesantan za naše tržište, da bi se mogli pripremiti i koristiti patenta i izaći na tržište sa takvim proizvodom. I naravno, ovo što sam spomenula, vrlo je bitno da svaki proizvod dobro provjerimo u odnosu na postojeće patente, da ne bi ušli u kršenje tuđih prava, znači potrebno je napraviti nekakav free operate analizu. Aktivnost koja se provodimo je naravno suradnja unutar kompanije, odjela za intelektualno
to primarno sa razvojem na analizi patenata. Zatim, naravno, bitna nam je jako suradnja o kojoj smo već puno čuli, pa tako bi i ja u ovom prilikom spomenula suradnju i sa Fakultetom zdravstva i brodogradnje, a pogotovo sa vama liječnicima, čija su nam iskustva dragocjena u ovim istraživanjima i kod usmjeravanja na nove proizvode. Zatim, također surađujemo sa ekspertima na području patenata, znači sa patentnim zastupnicima kako u Hrvatskoj, tako i u Europi. Pratimo regulativu i naravno nastavimo se što više usavršiti na tom području. U odnosu, pokušamo, kao što već u svom uvodnom govoru gospodin Kovačević spomenuo, proizvode instrumentarije mogu se u odnosu s pozicije industrijskog vlasništva podijeliti u tri osnovne kategorije. Znači, prva kategorija su generici i unaprijeđeni generički proizvodi. Druga kategorija su proizvodi iz ugovorne suradnje sa našim strateškim partnerima. I treća grupa su proizvodi iz vlastitog portfelja intelektualnog vlasništva. Znači, samo kratko, već ste vidjeli generički proizvod na pjeđeni generici, proteze, Miller, Zweimiller, pločice, čavli. Ugovorna suradnja sa strateškim partnerima, čuli ste jedno izvršno predavanje danas o protezi koljena sa našim ugovornim partnerom. Ovdje je samo za informaciju patentna prijava kojom se štiti endoproteza koljena. I treća grupa su znači naši vlastiti portfelj, instrumentarni portfelj intelektualnog vlasništva koji se za sada sastoji od astragladne kape koja je zaštićena industrijskim dizajnom. Znači, kao oblik zaštite odlučili smo se za industrijski dizajn. Za industrijski dizajn smo se odlučili i u slučaju inovacije primarijusa Dizdera, jer smatrali smo da je ovaj oblik rupa interesantan i da funkcija koja se postiže je vrijedna pažnje, tako da smo nekoliko kategorija pločica tipa zaštitili isto industrijskim dizajnom, znači pločice tipa sa DSHS rupama tipa DCS-a, DHS-a, za pločice sa kondile kompresijske od 95 stupnjeva, ravna pločica i pločica kutna kompresijska od 130 stupnjeva, naravno sa rasponom provrta i u lijevoj desnoj izvjetri gdje je potrebno. Također smo, imajući u vidu važnost ovog oblika rupe, podijeli europsku patentnu prijavu. Nadamo se da ćemo se izboriti za patent, u kojem slučaju bi mogli isto tako razmišljati o nekakvom strateškom partnerstvu i licenciranju, jer smatramo da bi se taj oblik rupa mogla primijeniti i na neke druge proizvode vezane uz ostalo sintezu. Ovdje bih htjela bi samo napomenuti teritorijalnost i vremenski karakter oblika i zaštite industrijskog vlasništva. Naime, industrijski dizajn štiti se na 5 godina i produžava se za 5 godina do 25 godina, a zaštita patentom traje 20 godina. Isto tako važna teritorijalnost. Ako se zaštiti nešto samo u Hrvatskoj, mi smo spriječili druge da koriste naš izum u Hrvatskoj, ali ne u drugim zemljama Europe i svijeta. Zato moramo točno znati i definirati koji nam je cilj, na koje tržište želimo ići, da na tim tržištima isto tako zaštitimo naš proizvod, ako smatramo da ćemo ga kapitalizirati, da spriječimo druge u upražnjavanju našeg izuma. Za kraj, pozvala bih vas još jedanput, ako imate ideju, dođite k nama, podijelite ju s nama, mi ćemo o našem trošku provesti ispitivanje stanja tehnike, provest ćemo znači pretraživanja patenata i industrijskog dizajna. Zajedno ćemo vidjeti ima li mjesta nekakvom ili unapređenju proizvoda, pa ćemo ga usmjeriti u grupu generika i generičkih proizvoda ili ima nekakvih značajnih inovacija, pa ćemo ih moći usmjeriti u grupu proizvoda za zaštitu bilo putem industrijskog dizajna, bilo putem
patenta i na taj način zajedno ostvariti u svakom slučaju primarnu korist za pacijente, a onda na kraju krajeva za kompaniju i nas same. Hvala lijepo. Hvala Željku Mešiću i za kraj prije nego vas odvedemo od grada tvornice.